Konačno nam je gotova komoda, barem njen donji dio, a uskoro će biti i gornji. Evo može se jasno vidjeti, znači French linen satin Annie Sloan boja u kombinaciji sa ovim platinastim voskom na ornamentima, baš kakve su i ručkice originalne kad su ispolirane. Evo ga, prema njima smo nekako gledali da bude i ovaj vosak. Voskom, i to Annie Sloan Chalk Clear voskom, sam sve ove ladice premazao, njihove vodilice iznutra, kako bi lakše klizile. To je dosta dobar trik na ovako antiknom namještaju. Fenomenalno kako se dobije da ladice uopće ne stvaraju da klize, kao da su nove. Evo pogledajte kako to izgleda. Sve ide easy, baš kako treba biti. I gore naravno ovaj dio kojim sam se najviše bavio, a sada je to taj neki zlatni hrast koji sam htio postići. Evo, jako sam zadovoljan, vidite kako to izgleda. Nema više uopće onog osjećaja, tu je onaj dio koji je umetnut, ako se sjećate. Sad se to potpuno izgubilo u ovim nijansama. Tako da, evo, tako izgleda gotov proizvod. Zadržao sam maksimalno godova koliko sam mogao, vidite te šare. Tu ima i hladnog i toplog i tamnog i svjetlog i sve to skupa čini ovu neku cijelinu. Drvo je i onako savršeno, tako da ja sam prezadovoljan i još naravno snimim kad bude sve na svom mjestu, kompletirano u mom dnevnom boravku.